Večernja škola, popularna humoristična emisija čije emitiranje započelo još ranih 90-ih godina prošloga stoljeća, bila je bastion humora u Hrvata, ali i šire. Strip, poznatiji kao deveta umjetnost, u gradu Osijeku ponajviše zahvaljujući radu udruge Stripos, konačno proživljava neke malo bolje dane. Pitate se vjerojatno gdje je poveznica? Odgovor leži u posljednjem fanu. Posljednji fan u ovoj našoj priči nije neka nesretno zaljubljena školarka, već osječki strip crtač Marko Dješka, koji je u svom strip albumu uspio spojiti gotovo nespojivo, fikciju i autobiografiju. Jer je stvar nastala tako da sam jedan album dao glavnom protagonisti Željku Pervanu i onda nakon izuzetka njegove povratne reakcije sam dao napravio drugi dio stripa kojeg sam dao Zuhri i to je spontano došlo do toga da ispane trilogija koja je bila dovoljna da se oformi jedan strip album. Večernja škola bila je neizostavan dio odrastanja nekoliko generacija. Skečevi, anegdote i fraze s televizijskih su se ekrana preselile u svakodnevne živote i zadržale se do današnjih dana. Posljednji fan produkt je Dješkine fascinacije, pa nas je zanimalo je li ovo na neki način oproštaj. Pa nije posljednje s Bogom u pogledu toga da ću i dalje pratiti njihov rad, a i na kraju krajeva svaku pomalo pogledam koju staru epizodu sa VHS-a, ali je posljednje s Bogom u smislu da više ne vjerujem da ću crtati ponovo to jer je ovo užasno puno vremena uzelo. Produkt dugogodišnjeg rada je tvrdo ukoričenih 56 stranica koje čitatelju pružaju doista neopisivo iskustvo, pa nećemo previše otkrivati. Album je izašao u nakladi udruge Stripos, čiji je glavni cilj promocija devete umjetnosti, a i sam Dješka član je udruge od samih početaka. Strip je unikatan i originalan, a opet je, ja vjerujem svim čitateljima, će biti posve osoban zbog svega što nam znači večernja škola i cijeli taj svijet, da tako kažemo. A autor Marko Dješka, svakako da smo ponosni na njega i stojimo iza njega. Poseban gost promocije bio je jedan od glavnih aktera cijele priče. Nasmijavati nas je započeo još davnih 80-ih u popularnoj radijskoj emisiji Zločesta deca, a 90-ih je postao zaštitnim znakom večernje škole. Podrška Dješki nije bila upitna niti u jednom trenutku, jer Zuhra je u talentiranom mladiću, koji mu je prije nekoliko godina prišao i predao radnu verziju stripa, na neki način prepoznao svoje vlastite početke. Postoji li onda ikakva šansa za oživljavanje večernje škole? Kad se već ništa ne događa, a stvarno se ništa ne događa, ako treba mi ćemo ponovno udariti na neki svoj način po svemu, pa ako se to nekom svidi, hvala Bogu. A iako se u stripu obračunao s Pervanom, izgleda kako niti za Dješku nema zle krvi. Da sutra sretneš Željka Pervana u gradu, što bi mu rekao? Idemo na kavu, konačno, koju čekam već dosta dugo. Za kraj poruka iz autora, ukoliko posljednji fan doživi svoj nastavak. Ja bih mu preporučio da me crta malo mršavije. Ja znam da sam malo punašniji, ali on me još podeblja u stripu i to mu neću nikada oprostiti.